Nešto sitno prije 10 sati u kuhinji osnovne škole u Bebrini situacija izgleda ovako. Posljednje pripreme su u tijeku kako bi se na zvuk zvona ručak mogao i servirati. Danas na rasporedu, kaže ravnateljica, tipičan slavonski meni. Imamo bistru juhu, kuhano bijelo meso, pire krompir, crveni sos, kruh sa sjemenkama i kolač od višanja. Sve je pripremljeno u školskoj kuhinji. Zahvaljujući kuharima Antoni i Mihaelu koji s poslom počinju u 7 ujutro. Krećemo sa kuhanjem, guljenje luka, krumpira, rezanje mesa, znači slaganje ovih zdjelica. Jer do velikog odmora sve mora biti spremno. A onda dolaze oni koji su u cijeloj priči najvažniji, đaci. Kako ti se sviđa ovaj ručak danas? Ovo je jedan od mojih najdražih jela i on je najbolje. Što si danas jeo? Juhu i sos i meso. Sve je uhodano i jako se dobro znaju pravila. Kad počinje ručak moramo svi izaći lijepo iz učionica bez trčanja. I moramo stati svi u red po razredima i onda uzimati hranu, kako sam im rekli. U osnovnoj školi u Bebrini kuhani obroci poslužuju se posljednje 2 godine. 2019. je kuhinja obnovljena, sada imaju i 2 kuhara, pa je jedina razlika što su od ovoga polugodišta obroci za sve učenike besplatni. Nastojimo svaki dan u mjesecu imati drugačiji obrok i na taj način ispitati malo želje i sklonosti učenika od raznih vrsta variva, mahuna, gulaša, varivo od slanutka s kojim su se neki prvi puta sreli do evo današnjeg tradicionalnog slavonskog ručka, graha, tjestenine, u sve to naravno salata, ponekad i kolač jer imamo samo 2 kuhara, pripremamo 149 kuhanih obroka. Nažalost, navodi ravnateljica, situacija je drukčija u područnim školama. Njih je čak 6, nastavu u njima pohađaju 104 učenika, a zbog udaljenosti muku muče s problemom dostave toplih obroka. Nije bio problem matična škola, problem su bile područne škole gdje mi nemamo vozilo za dostavu obroka, nemamo ni osobu koja bi to radila. Za sada je to riješeno putem vanjskog dobavljača i sretni smo evo što smo uspjeli pronaći vanjskog dobavljača, jer mi smo i prometno na neki način ovdje izolirani i disperzija tih mjesta je dosta je velik krug koji se mora obići, a uz to još radimo u 2 smjene u područnim školama. Međutim, rješenje se nazire. Kroz suradnju županije i općine ideja je osigurati vozilo kojim bi topli obroci stigli i u područne škole, a sva djeca na ovom području dobila jednaku priliku za zdravu i kvalitetnu prehranu u školi. Od 1 do 5, koja je ocjena za današnji ručak? 5. Što ti se inače najviše sviđa, što voliš, što ne voliš jest? Ma, ja volim sve jest, tako da sve mi se sviđa. Što baš ne voliš pojest? Kupus. Reakcije djece su vam svakakve. Imate od onih što uvrću nosom, ja ne bi to. Ima od nekih koji vrate malte nečistu zdjelicu. Na pitanje kojih ima više, najbolje mogu odgovoriti ovi prizori.